Evo, dobar dan svima. Hvala vam što ste se odazvali na ovaj naš poziv za konferenciju. Prokomentirao bih malo aktualnosti, dakle, ali posebno ono što ima najviše utjecaja na živote naših građana, ali i na, mogu slobodno reći, iako će se činiti kao teške riječi, opstanak nacije. Naime, svjedočili smo ovih dana, to su mediji objavili u ovom dopisu ministra financija, gdje se zapravo nalaže ministarstvima da se smanje rashodi za 1,56 milijardi eura, dakle negdje oko 5,5% proračuna. Špekulacije su da će na udaru najviše biti, ne znam, ministarstvo prometa, infrastrukture, ministarstvo obrane, i vidim, mnogi žale, govore, evo, zbog predizbornih obećanja HDZ-a, zbog kupovine glasova, sada će biti ugroženi neki infrastrukturni projekti, bit će ugroženo ulaganje u obranu, a znamo svi koliko je to važno u ovim nestabilnim geopolitičkim okolnostima u kojima se nalazimo. Ali ja bih ovdje otvorio jednu novu perspektivu. Što će nam infrastruktura i za koga je gradimo? Ova nacija izumire, Hrvatska se pred našim očima mijenja, uvoze se strani radnici, kažu da su, evo, pokazatelji takvi da nije toliki odljev ljudi iz Hrvatske kao što je bio do sad, čak se neki vraćaju, što je dobro i pozitivno, ali koliko ih je otišlo i kakva je budućnost Hrvatske sa ovakvim dakle, brojem rođenih i brojem umrlih u Hrvatskoj. Mi trebamo sve svoje kapacitete, sve svoje snage, sav novac koji imamo uložiti upravo u to, u demografsku obnovu i povratak naših ljudi. Mi smo jedina politička stranka koja je predstavila strategiju demografske revitalizacije Hrvatske u kojoj je predviđeno minimum 3% BDP-a za demografsku obnovu. Ako je situacija ovakva, što će biti s ministarstvom demografije koje je osnovano i koje je dobio Domovinski pokret? Hoće li biti novca za te mjere? Mi mislimo da se novac mora pronaći. Ja ću ovdje sada, da ne bi bilo, ne znam, mi kritiziramo vladu, želim ponovno podsjetiti koje smo sve mjere, dakle, u okviru te demografske revitalizacije Hrvatske ponudili. Dakle, predložili smo povećanje mjesečne minimalne naknade, mjesečne naknade na 552 eura za sve majke tijekom prve godine života djeteta, a za one majke koje imaju veće prihode da se osigura puni iznos plaće na 12 mjeseci. Da se uvede 309 eura dodatka plaći za sve roditelje blizanaca ili troje i više djece koji se žele vratiti na posao nakon godinu dana roditeljskog dopusta. Isto tako, dakle, predvidjeli smo i za, to smo nazvali 309 eura za baka servis, dakle, da se uvede 309 eura dodatka mirovini za bake i djedove koji žele koristiti roditeljski dopust, roditeljsku poštedu od rada ili roditeljsku brigu o djetetu umjesto roditelja. Isto tako, ono što je bila naša najvažnija mjera, to je jedinstveni dječji doplatak. Pazite, mi želimo da se naši ljudi počnu vraćati iz Njemačke. Oni tamo imaju taj sustav Kindergelda, koji je puno povoljniji od ovog našeg sustava poreznih olakšica, jer ovaj sustav poreznih olakšica ide više u korist obitelji koja imaju veća primanja. Ovako bi zapravo svako dijete u Hrvatskoj vrijedilo isto što i mora biti i što je sukladno hrvatskom ustavu. Dakle, mi smo predložili dječji doplatak 80 eura mjesečno za prvo dijete, 106 za drugo, 145 za treće, 200 za četvrto i 270 eura za peto i svako sljedeće dijete. Zamislite što bi to značilo za obitelji sa više djece. Mi želimo da se te obitelji vrate iz Njemačke ili da se obitelji koje žive u Hrvatskoj odluče za više djece. Zamislite vi da imate, ne znam, četvero djece i da imate za svako dijete uz vašu plaću 200 eura mjesečno svaki mjesec. To su ozbiljni novci, to je ozbiljna pomoć našim obiteljima. Bez ovoga, dakle, nema demografske obnove. Isto tako smatramo da
plaće odgojiteljica u vrtićima mora ići preko državnog proračuna. Kakvu sad situaciju imamo? Imamo gradove poput Sinja gdje odgajateljice imaju sasvim dobre plaće. A imamo gradove koji to ili ne mogu ili ne žele omogućiti i jednostavno nisu odgojiteljice u Hrvatskoj svugdje u ravnopravnom položaju. To se treba promijeniti. Slična je situacija s plaćama. Vlada je povećala plaće uoči izbora, umjesto da se išlo u porezna rasterećenja, da se potakne i naše gospodarstvo. Koje je jedino porezno rasterećenje bilo? Opcija za gradove i općine da smanje porez na dohodak. Je li u Zagrebu smanjen? Nije. Zato ljudi koji u Zagrebu žive nisu dobili veće plaće. U Sinju je smanjen i najniži je u Hrvatskoj. Ljudi imaju zbog toga veće plaće. Ali nisu, dakle, Zagrepčani i Sinjani u istoj poziciji. Ovisi o tome kakav je gradonačelnik. Ovaj u Zagrebu je nesposoban, u Sinju je sposoban. I time je vlada, dakle, trebala osigurati da svi građani budu jednaki. I vlada je trebala ići u porezna rasterećenja. I još jedna jako važna stvar, obraćaju mi se roditelji koji imaju puno djece. Dakle, ono što je nužno, obiteljima s četvero i više djece subvencionirati kupnju automobila sa 7 sjedala iznosom od 7000 eura, a najviše do 50% cijene vozila. To je ogroman problem za obitelji sa više djece. Dakle, kupiti automobil koji odgovara njihovim potrebama. Ovo su samo neke od mjera unutar te naše demografske strategije. Stalno se govori, Most kritizira, ne nudi rješenja. Ne, rješenja očito nikog ne zanimaju. Niti zanimaju vladajuće kad ih mi predlažemo, ali nažalost očito i javnost više nekako voli čitati o skandalima, sukobima u Saboru nego o nekakvim konkretnim rješenjima koja se predlažu. Dakle, ovo je moj poziv vladi HDZ-a, Domovinskog pokreta i SDSS-a da se pod hitno krene u jače demografske mjere i da ova situacija s proračunom ne ugrozi ono što je nužno, a to je, dakle, da se minimalno 3% našeg proračuna usmjeri u demografsku obnovu.